Svijet postaje egocentričan i egoističan, samo gleda sebe, a ne bližnjega, te upravo ovi praznici predstavljaju priliku da se uči kako treba sačuvati vjeru i nadu, rekao je mitropolit Hrizostom. Poručio je da je potrebno imati veliku ljubav, ne samo prema Bogu, nego i prema čovjeku koji je slika Božja. Danas nam je zaista potrebna i tekako njena pomoć i molitva i zaštita ovim neprilikama u kojima jesmo, da Gospod njenim molitvama nas upravo utješi, da nam da snage, da sa našom vjerom, sa našom ljubavlju, ali prije svega trpljenjem, da nam Gospod da utjehu, da nas utješi svojom milošću i dobrotom. Neka bude srećna krsna slava ovoga svetog hrama, neka bude blagosloveno svima vama koji se danas ovdje sabrani, da nas Gospod molite vam presvete Bogorodice, blagoslovi, ukrijepi i osnaži. Prije svega našu vjeru, našu ljubav, našu nadu. Nakon liturgije mitropolit Hrizostom osveštao je slavsko žito i prelomio slavski kolač. U prisustvu velikog broja vjernika mitropolit je rukopoložio u vješu skoka u čin čakona.